Udruženje dijalizirani i transplantirani bolesnika Federacije Bosne i Hercegovine zajedno sa donorskom mrežom kantona Sarajevo i donorskom mrežom u Bosni i Hercegovini obilježava Svjetski dan bubrega. Svjetski dan bubrega se inače obilježava svakog drugog četvrtka u trećem mjesecu, međutim, evo, obzirom na preveliki broj aktivnosti, mi smo odabrali da to bude 18.3. ovdje danas u Sarajevu. Moram reći da je Svjetski dan bubrega posvećen prvenstveno prevenciji bubrežne bolesti, jer nemojmo zaboraviti da je svaka deseta osoba u svijetu ima neku vrstu bubrežne bolesti, da toga nije ni svjesna. Dakle, evo, ovdje ćemo prigodnim promidžbenim materijalima, lecima i flajerima ljudima podijeliti u kojima stoji u stvari šta je to bubrežna bolest, kako se ona liječi. Nažalost, mi se bavimo samo posljedicama u Bosni i Hercegovini još uvijek, a i time čime se bavimo posljedicama i liječenjem, kao što je hemodijaliza ili transplantacija, nismo baš, ajmo reći, na nekom nivou, jer mali je broj transplantacija u Federaciji Bosne i Hercegovine i u Bosni i Hercegovini općenito, a ni dijaliza nam baš nije posebno kvalitetna, obzirom da imamo zastarjele aparate, a i liječenje i lijekovi nisu baš na nekom nivou. Tako da, evo, kažem, mislim da je najbolji način liječenja transplantacija i da bi trebalo povećati broj transplantacija. Nedavno donesen zakon o izmjenama i dopunama zakona o transplantaciji organa i tkiva trebao bi u stvari da se provede u djelo i da na taj način povećamo broj transplantacija, jer je to zaista spas za sve bubrežne bolesnike koji se mogu transplantirati.